Ljubitelji životinja, dobrodošao na kanal Kućni ljubimci TV. Ovdje je Mirko i sada ću ti reći više o prirodnim lijekovima protiv glista kod pasa. 5 prirodnih lijekova protiv glista kod psa. Prvi, klinčići. Klinčići u obliku praha ili ulja. Dodaju se hrani psa jednom dnevno, ali ne dulje od 7 dana. Drugi, pšenične klice. Preporučuje se prvo dati psu malu količinu kako bi se vidjela njegova reakcija. Daju se u malim količinama i u vrlo kratkom vremenskom razdoblju. Treći, mrkva. Obično se daje nasjeckana zajedno sa psećom hranom. Dobar je lijek za gliste kod psa. Četvrti, češnjak. Ima prirodna antiparazitska svojstva, ali je vrlo toksičan za psa. Primjenjuje se u manjim količinama samo kroz jedan dan. I peti, crni orah. Sadrži tanin koji je dobar lijek za gliste kod psa. Ipak može imati neželjene posljedice za psa, koristi se samo kod težih slučajeva pod nadzorom stručnjaka. Prirodni lijekovi izuzetno su korisni, ali mogu imati štetne posljedice za vašeg kućnog ljubimca. Najvažnije je ne pretjerivati u količini, a svakako preporučujemo da konzultirate veterinara prije njegove uporabe. Kako biste saznali više, izradio sam za vas članak s 9 prirodnih lijekova protiv glista kod psa i detaljnim uputama. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima. Lijep pozdrav!